Večer, dame i gospodo, evo, drago nam je što ste došli večeras pristaviti jednom povijesnom trenutku. Moje ime je Marija Lovrić i ja sam glavna tajnica Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević iz Hercegovine. Evo, kao što vidite, došli su nam gosti iz susjedne Republike Hrvatske, na čelu s predsjednicom Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević, Hrvatskom gospođom Ružom, glavnim tajnikom Berom Ćorićem. Cilj našeg sastanka večeras je bio potpisivanje sporazuma o trajnoj političkoj suradnji sestrinske stranke, što će se evo i kroz par trenutaka dogoditi. Sada pozivam gospodina Peru Ćorića da nam se obrati. Evo, zahvaljujem glavnoj tajnici. Dakle, nisu mi gosti, mi smo domaći, svojde pa i ovdje. Da ne bi neko krivo tumačio, dakle, evo, drago mi je odavde. Dakle, moje prezime govori da vučem porijeklo iz ovih krajeva. Ili sam ponosan kad se pojavim na ovakvom mjestu, ali mi Hrvati, dakle, osjećamo se dobro došli tamo gdje god ima Hrvata. Ja imam jednu obavezu samo da predstavim naše suradnike, to je suradnike predsjednice i moje koji su ovdje danas s nama. Dakle, mislim da vam ne treba posebno predstavljati predsjednicu stranke, europarlamentarku Ružu Tomašić. Tu je sama naš i vaš, dakle, rodom iz Gruda, zastupnik u Hrvatskom saboru Republike Hrvatske, gospodin Ivan Šimunović, s nama ovdje je naš dopredsjednik stranke Zadarski dožupan, s nama je ovdje predsjednik glavnog stana, gospodin Denis Bevanda, i ovdje je zamjenik predsjednice, profesor Ivan Tepeš, i naravno moja malenkost kao glavni tajnik Pero Ćorić. Kažu mnogi da nekakav odmak mora postojati da vidimo da li je nešto povijesno, ali mislim da osjećamo da danas ja potpisujemo sporazum o trajnoj političkoj suradnji između ovih dviju sestrinskih stranaka. Dakle, ono što nas povezuje, to je da baštinimo i provodimo dosljedno najstariji i jedini izvorno hrvatski politički svjetonazor, to je pravaštvo starčevićanstvo. Ono što nas povezuje, a to je da smo dio jednog naroda koji živi u dvije države. Mi u HSPS možda nismo uvijek formalisti, ali legalisti jesmo, dakle priznajemo važeće zakone, priznajemo granice, ali to ne znači da želimo i da trebamo odustati od zajedničke borbe za boljitak hrvatskog naroda, za boljitak svoje uže šire zajednice, kako u Hrvatskoj, tako ovdje u BiH, a naravno i bilo gdje u svijetu. Evo, ono što je uskoro pred nama, to su izbori za Europski parlament. Naravno, naša predsjednica stranke je i naša europarlamentarka. HSP Ante Starčević, sukladno svoje snazi, ima ozbiljnih ambicija na tim izborima. Naravno da na taj način želimo evo, ovom posjetom ovdje, radnom posjetom u BiH, gdje smo danas započeli posjetom u Grudama, sad smo u Širokom Brijegu, sutra smo u Ljubuškom, dakle čuti i vidjeti kako živi hrvatski narod, da bi Ruža Tomašić možda gore u Europskom parlamentu. U krajnjoj liniji možda ne promijeniti vašu situaciju, ali biti vaš glas, glas onih koji imaju svoje potrebe. Dakle, naravno da očekujemo od naše sestrinske stranke da daju svoj doprinos na ovim izborima koji su ovdje pred nama. Na tom tragu već drugi tjedan predsjednica, ja i naši suradnici odlazimo u Njemačku, u Hamburg, u München, u druge dijelove Europe. Predsjednica odlazi na 3 tjedna putovanja zajedno sa gospodinom Bevandom u Australiju. Upravo da bi dobili jedan uvid, da bi dobili jedan presjek. Možda na tragu one da je prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman, dakle, stvorio državu, dakle, na temeljima Domovinskog rata. Da je stvorio državu na programu, dakle, nemate HDZ-ovskog programa. Franjo Tuđman je stvorio državu na programu Ante Starčevića, Stjepana Radića i ostalih hrvatskih velikana, ali u prvom redu stvorio je državu, dakle, na zajedništvu domovinske, iseljene, a ja bih rekao raseljene Hrvatske. Dakle, upravo evo iz navedenih razloga i danas smo ovdje u Širokom Brijegu, ja zahvaljujem predstavnicama medija na vašem interesu. Dakle, imam samo potrebu 2 rečenice reći, pošto smo ovdje u BiH. HSP Ante Starčević je danas ozbiljan, značajan politički čimbenik u Republici Hrvatskoj. Matematičkim izračunom broja vijećničkih mandata nakon zadnjih lokalnih izbora, HSP Ante Starčević je 5. politička snaga u državi, parlamentaran u 16 županija, u gradu Zagrebu, gospodin Tepeš je zastupnik u Zagrebačkoj skupštini. Obnašamo vlast u 12 županija, 100 vijećnika brojimo u općinama i gradu. Ono što nas iznimno raduje, a to smo vidjeli danas ovdje u Širokom Brijegu, to je da 70% naših ljudi, naših članova, nisu nikada bili članovi ni jedne druge stranke, mi smo njihov prvi politički izbor i na tome im se zahvaljujemo. Ono još važnije je da veliki broj naših članova su mladi obrazovani kadrovi,
I još ono važnije, ne samo da imamo za predsjednicu ženu, nego i veliki broj članova imamo žena, a to se vidi ovdje da su ovdje u širokom lijegu i zaista čestitam vodstvu. I mislim da su to zdravi i kvalitetni temelji na kojima će i HSP Ante Starčević u Hrvatskoj i ovaj BiH graditi svoju daljnju budućnost. Evo, s moje strane toliko za uvod. Mi ćemo kasnije naravno biti otvoreni za sva vaša pitanja. Imam čast da zamolim našeg i vašeg zastupnika u Hrvatskom saboru, gospodina Ivana Šimunovića, da se obrati. Lijepo. Evo vas, također sve skupa pozdravljam i svima bi vam na početku zaželio sretnu uspješnu godinu i puno zdravlja. Oko aktivnosti naše stranke u Hrvatskom parlamentu koji se odvijali evo, do prestanka rada sabora 15.12. Vidjeli ste da je glavna tema bila i ovih dana sada i vjerojatno će biti nastavak 15. siječnja sve oko jedne osobe, oko Ustav da se mijenja oko famoznog Lex Perkovića. A mi smo apsolutno bili protiv toga i hvala Bogu, evo, do ovog rada ove sjednice nije se promijenio Ustav, nadamo se da i neće, apsolutno će biti protiv toga. Uspjeli smo ubaciti našim kolegama policijskim da uđe u dnevni red, da se uvrsti problem Vukovara, dvojezičnosti, postavljanja dvojezičnih tabla u radu Vukovara. Isto također smo skupili tu 51 zastupnik, 1/3, da se mora doći na dnevni red. Naša stranka je također investirala na isključivom gospodarskom pojasu u Republici Hrvatskoj da se proglasi da zaštitimo našu obalu. I to je također ušlo dnevni red, jer samo neka točka 50 ili 40, ali bar na neki način se priča o njoj. Nadamo se da će u roku takvom razvoju biti uvršteno i biti se raspravljati o njoj. Također smo aktivno stali i podržali udrugu u inicijativu U ime obitelji. Javno rekli da smo apsolutno za referendum, da je obitelj uprav svega I također, apsolutno smo podržali i ovaj referendum, dali punu podršku da se održi referendum u Hrvatskoj, da se dvojezične ploče odvode, da se digne taj cenzus na 50%, kao i većini europskih zemalja gdje smo i mi članovi. Evo vidjet ćemo, nadamo se da će održati referendum i da se dvojezične ploče u Vukovaru nije još vrijeme da se stavljaju dok se ne pronađe i posljednji od 1600 žrtava koji se ne znaju gdje su im grobovi iz Domovinskog rata. Velika većina otale najviše iz Vukovara, sigurno 500-600 i da su ti ljudi danas živi, vjerojatno ta brojka i 30% nacionalne manjine srpske ne bi bilo u Vukovaru, a znamo i kako je popis, kako je to sve razino da se popuni ta brojka i da se uvrsti. Neka se pronađu svi grobovi, neka majke, djece, muževa, imadnu gdje zapaliti svijeću na grob svojih najmilijih, pa onda nek se napravi popis onakav kakav treba, pa ako bude tako, nek se tad raspravlja, a mislimo da za to još nije vrijeme. Evo ovdje smo, što mi je posebno drago, došli podržati našu sestrinsku stranku u BiH i dati ohrabriti ove mlade ljude da ustraju, da pokažu da se može nešto promijeniti. Da dokažu da jedna mlada obitelj može ostati u BiH, Hrvatska, da ne ide krug tražiti planka preko granice, da ostane ovdje. I ako se uspije jedna obitelj sačuva da ostane tu, sigurno je veliki pomak jedan uspjeh. Da se to može, to smo i pokazali, evo vi sigurno ste svi ovdje čitali večernjaku prije Božića malo, da je iz moje općine iz Gruda 4 zastupnika u Hrvatskom parlamentu. Dakle, ljudi su radišni, znaju kako treba, znaju kako doći do cilja, a tako mislim da ovdje je malo teže, ali isto treba doći u vlast, obnašati vlast i probati nešto promijeniti da ljudi mladi ostaju ovdje, da ne iđu trbuhom za kruhom. Kad tu još dogradimo 4 zastupnika je rodom iz Gruda, a to još doda se i da je gradonačelnik grada Zagreba iz Gruda također, onda je to jedan veliki potencijal
koji mora biti snaga povratni feedback za ljude naše u BiH, a do njih, evo, do naših ovdje kolega, tražite, pitajte, napadajte stalno i ako bude se tražilo, pa evo i mi svi trebamo zajedno zasukati rukave da ovdje ova brojka što je sad izašla danas je 525 tisuća da ima Hrvata, znamo mi da je to malo sa svih strana frizirano i od Srba i od Muslimana pa i od nas, ali da svi su pravili, pa ovi postak je i realno. Dakle, radimo na tome da ostanu mladi ljudi ovdje, da odgajaju svoju obitelj, a evo ja ću se potruditi, hvala Bogu, ima četvero djece, a bar jedno da se vrati, da nastavi život u ljudima. Ako bude pitanja, prvo nas hvala. Zahvaljujem Šimunoviću, našem zastupniku, i dajmo evo riječ prije potpisivanja zamjeniku predsjednice, profesor Ivan Pjeroj. Evo, dobro večer svima, svi se vole ovdje pozivati da ili su odavljeni, imaju neke korijene, evo sada i Šimunović od Vranja, dakle, ajmo reći, možda čak i ne volim to, zašto? Znači, ja sam korijen iz Zagorje, Hrvatsko Zagorje, Slavonija, dakle, nemam ništa vezano sa teritorijom južno od Save, ali želio bi nešto drugo naglasiti, dakle, da sam ovdje, jer za Hrvate u BiH se ne brinu samo oni koji vuku korijene ovoga odavdje, nego da i mi koji smo iz sjevernih dijelova Hrvatske itekako smatramo Hrvate iz BiH, dakle meni je Hercegovina isto kao Slavonija, kao Lika, Zagorje i tako dalje. Dakle, evo, zato sam i došao ovdje dati potporu i zamjenik sam predsjednice HSP Ante Starčević vezano za ovo što je govorio naš saborski zastupnik, evidentno je da je pala i brojka Hrvata u Bosni i Hercegovini, više razloga tome, dakle, ako pogotovo gledamo brojke koje su prije 1991. godine, ono što mi garantiramo, evo sad ćemo još malo potpisati sporazum između dvije sestrinske stranke, HSP Ante Starčević Republike Hrvatske zalagat će se, dakle, za opstojnost Hrvata u BiH i za zaštitu Hrvata u BiH, pa na kraju kraja, osim ove saborske razine, možemo slobodno reći, evo tu je naša europarlamentarka Ruža Tomašić, dakle da ćemo i na europskoj razini itekako progovarati o problematici Hrvata u BiH, a ako treba, svi znamo da je BiH na tom nekom putu prema Europskoj uniji, pa da tako bude malo grublje, ali ako treba, izazvat ćemo velike probleme u tom putu BiH na ulasku u Europsku uniju, dok se ne ostvari, dakle, sve ono što je Hrvatima u BiH najbitnije. Dakle, nećemo dati da BiH uđe u Europsku uniju u nekoj skoroj daljoj budućnosti na način da se obespravljaju Hrvati u Bosni i Hercegovini. Tako da i sa te razine ćemo dati punu potporu našim sunarodnicima koji žive u Bosni i Hercegovini. Toliko da ne hvala. Evo, zahvaljujem. Zamolit ćemo predsjednika i predsjednicu da potpišu ovaj sporazum, pa da vam se obrati. Pričao da će se to ostvariti. Mislimo da ovo je danas povijesni dan, pa jednog novog početka. Znači, sa ovim su postavljeni čvrsti temelji i mislim da su otvorena vrata širom Bosne i Hercegovine, a mi ćemo kao stranka probati se, znači, zavući, što se kaže, u svaki
centimetar prostora u cijeloj Bosni i Hercegovini. Znači, gdje god postoji ikakva mogućnost, mi ćemo stvarati podružnice i na taj način ćemo, nadam se, doprinijeti i ovom napaćenom narodu u Bosni i Hercegovini. A svakako, znači, sa ovim dobivamo potvrdu da ćemo imati potporu od socijalističke stranke, što mnogi su govorili da se nikada neće desiti. Evo sada, znači, došla je ruža, sa ovim će doći pravaš i počet će ujedno i okupljanje svih istinskih pravaša. Hvala. Hvala lijepa, ja vas sve doista srdačno pozdravljam i vi znate da ja često dolazim u Bosnu i Hercegovinu, znate sami da sam ja od Žepča i da je meni Bosna i Hercegovina itekako u srcu i da itekako osjećam sa vama i znam, ogorčena sam na tretman svijeta, kako svijet tretira Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mi smo kao neželjeno dijete, ali žalostno je što se i mi jedni prema drugima tako ponašamo. Mi smo ovdje potpisali trajni jedan sporazum i ja vam dajem svoju riječ da ćemo se mi držati toga, ali isto tako očekujem kolege odavde da se drže ono pravaštva, temelje pravaštva, bogoljublje, domoljublje, čovjekoljublje. Vi jako dobro znate da svako može imati pravašku iskaznicu. Danas to nije teško. Nije teško imati pravašku iskaznicu, ali nije pravaš svaki onaj koji ima pravašku iskaznicu, nego onaj koji živi to pravaško mišlju, riječju i djelom. Dakle, mi ćemo skupa pokazati i dokazati svima da se politika može voditi pošteno. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini je obespravljen, ali moramo naučiti narod da ne traži milostinju, da ne treba milostinju, da samo treba tražiti ono što mu pripada. Dakle, nikakve milostinje, nego ono što mu pripada. Mi smo autohtoni u Bosni i Hercegovini, ovo je naša domovina i mi imamo pravo biti tretirani kao i ona druga dva naroda. Samo je problem u tome što je previše puta oči su uprte bile u Hrvatsku. I uvijek se nešto čekalo iz Hrvatske. Hrvatska je potpisivanje sporazuma u Daytonu i zadužila Bosnu i Hercegovinu i obećala i zapravo i mora. I u Ustavu piše da pomaže Hrvate, ali to je samo, nažalost, deklarativno. To vam je svake 4 godine kad su izbori i kad treba vaš glas. A ja mislim da je onda lijepo isto kad oni dođu po vaš glas da isto onako otpravite nazad kako su i došli. Okrenite se prema sebi, uzdajte se jedni uz druge, a mi ćemo uvijek biti s vama. Hvala. Danijel Ivanković, portal Javno 2. Zanima me znači li potpisivanje ovog današnjeg ugovora, dogovora, prekid suradnje s drugim političkim opcijama u Bosni i Hercegovini. Poznato je da je donedavno vaša stranka imala suradnju sa Hrvatski pravaški blok, na čelu kojeg je bio gospodin Željko Koroman, još je uvijek, jeli, znači više te suradnje nema i pretpostavljam da nema s drugim političkim opcijama u Bosni i Hercegovini, ali evo, zbog interesa javnosti, čisto da se zna da pojasnite situaciju. Nema problema, da pače. Sa Željkom Koromanom smo se dogovorili da će Hrvatski pravaški blok rasformirati se i postati HSP dr. Ante Starčević. Dakle, to je bio dogovor jer sestrinska stranka je dr. Ante Starčević. Nakon 4 godine to se nije dogodilo, dapače jačao se Hrvatski pravaški blok na način koji nije ni pravaški, ni hrvatski, ni domoljubni. I mi jednostavno smo se počeli družiti sa kolegama, vidjeli smo što se ovdje događa i čisto zato. Čisto vidjeli smo da zapravo jedina sestrinska stranka je Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević, koja je trebala biti drugačija da su dogovori bili, da je se držao dogovor. Znači, ona strana koja se ne drži dogovora ni ne smatram je pravaškom. Mile Kraljević, Radio Ljubuški. Koliko će HSP dr. Ante Starčević ovdje u Bosni i Hercegovini uspjeti okupiti pravaše, znamo, evo, spominjali smo pravaški blok, pa HSP, BiH, pa jedan dio je otišao u SPP, Živka Budimira. Treba će tu vremena i truda. I kako se boriti protiv daljnjeg rastakanja pravaške scene? Gledajte, u Bosni i Hercegovini isto kao u Hrvatskoj. Ja ne znam koliko ovdje treba domovnica ili
osobni iskaznic, ali što već treba, za osnovat stranku. U Hrvatskoj treba 100 domovnica i vi možete osnovati stranku. HSP 1, HSP 2, 5, 7, 9, nije važno. Znači, vi bi uvijek morali trčati za nekom, čuje, hoćeš se udružiti. Mi smo to pokušali. Sa Danilom Srbom smo bili postigli nekakav dogovor, ali onda je Đapić to sve razbucao. Mi smo onda odlučili, mi ćemo raditi iskreno, pošteno i pozivat ćemo sve pravaše da nam se pridruže. Svako onaj koji misli da može nešto napraviti ili za Hrvatsku ili za Bosnu i Hercegovinu, neka nam se pridruži. Znači, ovo će biti jedna stožerna stranka, jedna stranka koja okuplja sve pravaše, ali ne bilo kakve pravaše. Ja sam vam već rekla što za mene znači pravaš. Dakle, mora biti konačno, mora konačno netko reći dosta je, nema više. Nećemo više osnivati pravaške stranke. Ovo je jedna stranka, hoćete li se pridružiti, tu smo, jamčimo svojim životom, svojim radom, svojim načinom rada, jamčimo poštenje, jamčimo rad, red i steg. I naravno ljubav za Hrvatsku i hrvatski narod. Imam potrebu samo jednu rečenicu dodati. Dakle, naš osnovni motiv osnivanja HSP Ante Starčević u Banskoj Luci je bio da očuvamo ovaj najstariji jedini izvorno hrvatski politički svjetonazor od onih koji su ga zlorabili. Da i mi ne dajemo ovdje besplatnu reklamu. Zahvaljujem svima onima koji su ovdje u prostoriji područja BiH, koji su bili tamo s nama, veliki broj njih. Dakle, mi smo tome uspjeli. Dakle, mi danas kao HSPS Republike Hrvatske smo stožena pravaška stranka, najsnažnija, jedina parlamentarna, europarlamentarna, već sam rekao, odnosno na sve stranke peta politička snaga. Mi imamo legitimitet i legalitet, pa i obavezu da radimo na ujedinjenju. Tog dana su mi u Banskoj osnovali i zasnovali politički projekat Pravaški kišobran. I isključivo i samo kroz taj projekat i kroz našu stranku, i to se pokazalo jedino relevantno i moguće, upravo na tragu predsjedničenih riječi, uvijek ćete imati, dakle, mi nemamo pravo da kažemo da je to naš program. To je sve hrvatski program, pa i svakoga ovdje, i svih novih 100 osoba imaju pravo uzeti domovnice i reći da oni predstavljaju taj program. Rekli smo uvodu da je predsjednik države stvorio prvi hrvatski predsjednik države na tom programu i to će uvijek biti tako. Dakle, iluzorno očekivati da će biti mudrosti, da ne govorimo o imenima podavnike, čelnika, pravaških ovdje. Evo, danas imate vijesti na portalima. Dakle, ministar Bauk u Hrvatskoj nije dao pečat nikome. Ni Srbu, ni Đapiću. Nema. Oni više i ne postoje. Dakle, mi imamo sito kroz koje ćemo protresti i probrati ove stručne i sposobne. Dakle, naša je obaveza, a HSP, as bih, budite uvjereni da će na tragu ove naše vjerodostojnosti, dosljednosti, našeg, dakle, zacrtanog političkog cilja stvoriti jednu poziciju da će se drugi priključivati nama. Mi ih, evo, odavde ih pozivamo. Još jedno pitanje. Frano, izvršenih lista. Ušli smo u izbornu godinu u BiH. Postoje još izbora da vas, pogotovo u Hrvatskoj, ali... Koliko što očekujete od izbora, što mislite o situaciji u Hrvatskom narodnom saboru, BiH, jeste dovoljno upoznati, zapravo milijan zna. Kakve rezultate očekujete? Hoće li se opet glasovi Hrvata raspati pa će ih pokupiti Lagunđija? Ima još vremena, još ima vremena. A ne, ako se usetne Hrvatski... Ne, kome je pitanje? Kome je pitanje svima, jel? Ovo je vrlo važan trenutak, jer za tri mjeseca će raspisati izbori. Hrvatski narodni sabor izlazi valjda s nekom zajedničkom listom, hrvatskih stranaka, još 90 kad tu nešto kao semečka, da kažemo, tako. Kako vi gledate iz Hrvatske stranke prava Ante Staršina u ukupnu situaciju i šta očekujete od izbora? Znači, danas je bila sjednica predsjedništva, sve su se stranke izjasnile, osim, znači, HDZ-a 1990, oni su ostali suzdržani, nisu rekli da nisu za, ali su ostali suzdržani do sjednice predsjedništva, koja će se desiti do kraja mjeseca. A sve ostale stranke su rekle da će ići zajedno, a minimalno ono da će nastupiti, znači, zajednički u sredinama gdje je kritično po hrvatski narod. Tu se neće zasigurno gubiti glasovi, znači na svim većim razinama će se morati napraviti dogovor. Znači, evo, do sad 90. koja vjerujem da će na kraju ona
ostati u ovom nivou. Znači u zapadnoj Hercegovini ne mora znači da ste ići skupa sa HDZ-om, BiH i ostalim strankama iz HNS? Ne mora znači, ali postoji mogućnost, otvorena šansa znači ako se iskore sve uvjeti, ako je iz sebe, znači postoji mogućnost. Koliko bi bilo dobro ići sa HDZ-om ovdje u zapadnoj Hercegovini, s obzirom da je njihova politika, evo sve te općine, znači Hrvati su ovdje većina apsolutna, a HDZ-ova politika je, svjedoci smo, dovela sve te četiri općine županije zapadnohercegovačke pred stečaj. Koliko bi za vas kao jednu snagu koja relativno jača bilo dobro ići skupa s njim? Da, pa sve stranke, nećemo biti, što se kažu, crne ovce, da mi sami istupimo ispod obloka, ali ja vjerujem da to što se tiče zapadnohercegovačke županije, svih županija gdje su Hrvati većini, vjerovatno tu neće ni biti potrebni ti dogovor, ali evo ako svi budu za to, nećemo ni mi biti protiv, nećemo ni mi istupiti prvi stup. Vjerujem da će se u županijama sa hrvatskom većinom ići pojedinačno i što bi dobro bilo da se i oproba snaga nekih stranaka, jer možda i u HNS postoje neke stranke koje u biti jedinu šansu imaju, znači ja vidite kao HNS zajednički, a mi se vidimo, znači sigurno u tri županije da možemo proći sami, to nama ne predstavlja, znači neko veliko. Ja ću samo dodati, odgovornost svih Hrvata iz Bosne i Hercegovine je sad da izađu na izbore i pogotovo tamo gdje smo mi u manjini da se ne rasipamo. Tamo gdje Zvezdanska stranka ide sa HDZ-om, ja vjerujem da bi mi djelovali kao korektor. Znači, HDZ ne može nikog pojest ako taj ne dopusti da ga se pojede. Znači, bilo bi, u jednu ruku bi bili na vlasti, a u drugu ruku bi pokazali ljudima da se vlast može obnašati pošteno. Dakle, mi ne možemo pokazati ljudima kakvi smo mi, da li smo pošteni, nismo ako ne dođemo na vlast. Ako ne možemo sami doći na vlast, onda moramo ići s nekim da dođemo na vlast. Ali nije važno s kim dođemo na vlast, važno je da ta vlast bude poštena, da budemo nekakav korektor ako već moramo, ili da jednostavno izađemo i kažemo ljudima, je tu je lopovluk, tu mi ne možemo, mi smo pokušali, ali će ljudi bar znati. Tako da ja nemam problema ići sa HDZ-om u koaliciju. Ja imam problema ako se naši prodaju njima. Ja imam s tim problema, a ovo, Bože moj, na vlast moramo doći, pokazati, moramo doći da nešto vrijedimo. Jedino tako može. Imam ja jedno pitanje. Mene interesuje ovo što je spjesno, kako su se Hrvati podrožili, vidimo da su dva suca za istim predmet stražili te predmete dornije. A mene to žulja, jer sad moj brat je jedan od koji jedna strada te udne. Da me baš interesira kakva će biti situacija sa sami presudom. Pa ja mislim da će sada Njemačka pritisniti Hrvatsku i preko Europske unije da će pritisniti, jer oni pokušavaju nametnuti da je Perković, da to šteti, da će to biti nacionalna ugroženost Hrvatske, jer kao Perković je šverca oružja za vrijeme Domovinskog rata. Ali svi vi znate da kad se vodi jedan proces protiv neke osobe, da se ta osoba uhapsi i ispituje samo u vezi toga. Znači vi ne možete nekoga uhapsi privesti i onda pitati o nečem sasvim desetom. To nema veze sa ovim švercom oružja. Njemačka čisto njega hoće radi ubojstava Hrvata u Njemačkoj. A osim toga, svi ovi predsjednikovi ljudi što su i mediji koji su povezani sa Josipovićom i Milanovićom, svi su oni u slučaju generala Gotovine govorili, pa ako je general i ako je častan čovjek, neka ide u Hag, neka dokaže svoju nevinost, jer Hrvatska ne može biti taoc jednog čovjeka. Zašto smo sada taoci jednog čovjeka? Znači, nije isto za sve. Znači, kad je Udbaš u pitanju, onda oni svoje brane, a kad je hrvatski domolj u pitanju, onda neka ide dokaziva svoju nevinost. Gospođo Tomašić, Marinko Karačić, Radio Široki Brijeg, ako možete nadodati na ovo da prokomentirate trenutačno političku situaciju u Hrvatskoj, odnosno u kojem smjeru ova vlada ide u Hrvatsku? Što sam rekla, u lonac? Danas, ja rekla da su kukurikali što su mogli, sad im je vrijeme za lonac. Nemaju ništa. Ja sam već danas bila govorila, niko od nas ne zna. Svi mi znamo ono za što smo se školovali.
Pa ako vodimo taj narod, i ako je nas narod izabrao, pa bar moramo imati toliko poštenja da priznamo da ne znamo, ali da dovedemo one koji znaju. Znači, ne možete vi doći na vlast i sad misliti da vam je, ne znam, netko da vam je dao mozak s tom vlašću i da sad sve znate, sve oni znaju. A da su sve podobne. A nekad, mi smo već prozivali, ne znam koliko puta i upućivali, tražili tehničku vladu. Jedino tehnička vlada sad Hrvatsko može izvući iz problema. Znači, jedino vlada znanja, vlada eksperata, vlada ljudi koji znaju što rade. Ne može jedan Jovanović, koji je doktor opće prakse, biti ministar prosvjete. O čemu? A jeste li razmišljali da uvedete nelegalnu vladu kao BA? Za sada ne. Naša vlada i nama je dovoljna ruku. Ja samo za malo parira kolegi koji je malo bio. Što ne umjesto da nije, nije HDZ naprave u Srbiše općine, nego ti znaš koji je Srbiše. Ali nije na vlasti bio. Pitanje mene pa zanima, pitanje za mjesto u kojem ja živim. Znamo ko je ovdje napravio sve probleme. Ali nije to sad predmet ove rasprave. Širok ima najveći standard u Lepa. U redu je pravno, znamo da ih moraš braniti, ali ne moraš ja. Ne, ne moraš ja. Dobro, stignete, brat. Ako nema, imaš pitanja? Ako nema pitanja... Idemo na večer onda. Koliko rekao je ono...